Ovaj video vam donosi Dobro je znati, vaš novi YouTube kanal. Link u opisu. Dobrodošli u Quiz Legend Pro. Preuzmite svoje rank kartice i osvojite titulu Quiz Legend Pro na sve 4 razine: Rubin, Safir, Smaragd i Dijamant. Dodijelite si 1 bod za svaki točan odgovor. Jeste li spremni za izazov? Krenimo! Pitanje 1. Koji egipatski bog ima glavu sokola? A. Oziris. B. Anubis. C. Horus. D. Ra. Točan odgovor je C. Horus. Horus, bog neba, često je prikazivan s glavom sokola, jer sokoli lete visoko, simbolizirajući njegovo budno oko nad Egiptom. Pitanje 2. Koji je bio glavni sustav pisanja u drevnom Egiptu? A. Klinasko pismo. B. Alfabetsko pismo. C. Hijeratsko pismo. D. Hijeroglifi. Točan odgovor je D. Hijeroglifi. Egipatski hijeroglifi kombinirali su slike i simbole, a koristili su se ne samo za pisanje, nego i kao sveto umjetničko izražavanje u hramovima i grobnicama. Pitanje 3. Koja je zemlja poznata po festivalu Oktoberfest? A. Francuska. B. Njemačka. C. Italija. D. Švicarska. Točan odgovor je B. Njemačka. Oktoberfest je započeo u Minhenu 1810. godine kao svadbeni događaj i prerastao je u najveći svjetski festival piva. Pitanje 4. Koji je najveći planet u našem sunčevom sustavu? A. Jupiter. B. Saturn. C. Mars. D. Venera. Točan odgovor je A. Jupiter. Jupiter je najveći planet u našem sunčevom sustavu, dovoljno velik da u njega stane oko 1000 zemlji. Pitanje 5. U kojoj je zemlji nastao TikTok? A. Sjedinjene Američke Države. B. Južna Koreja. C. Kina. D. Japan. Točan odgovor je C. Kina. TikTok je nastao u Kini 2016. godine pod nazivom Douyin, prije nego što je postao globalni fenomen. Pitanje 6. Tko je rekao, mašta je važnija od znanja? A. Isaac Newton. B. Nikola Tesla. C. Galileo Galilei. D. Albert Einstein. Točan odgovor je D. Albert Einstein. Einstein je vjerovao da mašta pokreće znanstvena otkrića, jer nam omogućuje da zamislimo mogućnosti prije nego što činjenice postoje. Pitanje 7. Tko je glumio Jacka u Titaniku? A. Brad Pitt. B. Leonardo DiCaprio. C. Tom Cruise. D. Matt Damon. Točan odgovor je B. Leonardo DiCaprio. Uloga Jacka učinila je Leonarda DiCaprija svjetski poznatim, dok je Titanic više od desetljeća bio najunosniji film svih vremena. Pitanje 8. Koji je kemijski simbol za zlato? A. Au. B. Ag. C. GO. D. FE. Točan odgovor je A. Au. Au dolazi od latinske riječi aurum, što znači sjaj zore, odražavajući svijetli i sjajni izgled zlata. Pitanje 9. Što mjeri svjetlosna godina? A. Vrijeme. B. Udaljenost. C. Brzinu. D. Energiju.
Točan odgovor je B. Udaljenost. Svjetlosna godina je udaljenost koju svjetlost pređe u jednoj godini, oko 9,46 bilijuna kilometara. Pitanje 10. Koji plin biljke proizvode tijekom fotosinteze? A. Kisik. B. Ugljikov dioksid. C. Dušik. D. Vodik. Točan odgovor je A. Kisik. Tijekom fotosinteze biljke uzimaju ugljikov dioksid i oslobađaju kisik, koji je bitan za većinu života na zemlji. Čestitamo! Napišite svoj rezultat u komentarima i prihvatite sljedeći izazov.